Pleton će spomenuo samo neke od porasta cijena koje se događaju ovdje u Šibeniku, ali mi svjedočimo i drugima na državnoj, na nacionalnoj razini. Zbog zakona, konkretno zakona o zdravstvenoj zaštiti koje je HDZ-ova vlada predložila, HDZ-ova većina donijela, mi smo prvo imali porast participacije koja je u ukupnom iznosu rasla 100%, dakle poduplala se ona participacija koja se građanima koji su bolesni može naplatiti, a sada ide sljedeći korak koji je naravno bio neminovan, a to je porast cijene dopunskog zdravstvenog osiguranja. I sve to u trenutku kada je inflacija u Republici Hrvatskoj druga najveća u eurozoni. Realnost je da se sa tom inflacijom jako teško kao društvo nosimo i zato moramo razgovarati o tome kako da građanima omogućimo da prihod koji ostvaruju bude takav da ih inflacija ne baci na koljena. Ono što mi u SDP-u predlažemo je svojevrsni pakt između države i poslodavaca, gdje će država onim poslodavcima koji su spremni povećati plaće na uštrb svoje dobiti osigurati da se porez na dobit smanji. Jednostavno, ako plaćate veće plaće, država to prihvaća i manje vas oporezuje porezom na dobit. Na taj način, dijela svojih prihoda se odriču poslodavci, dijela svojih prihoda od poreza se odriče država, a korist imamo svi. Svi kao društvo, svi koji u Hrvatskoj rade, i to je jedan način kako izaći iz inflacije. Mi se nismo uspjeli izboriti protiv porasta cijena. Nismo ga uspjeli zaustaviti kao društvo. I onda moramo raditi kako da plaće ljudima budu takve da taj porast mogu podnijeti, a bez da završe na koljenima, bez da njihovo dostojanstvo bude povrijeđeno. To je ono što mi znamo, vladi stojimo na raspolaganju ako želi to implementirati već u ovoj godini, a ako ne, nakon izbora, to je jedna od prvih stvari koje će SDP napraviti.